Aleksandra Nikolić se ne osjeća prijatno jer je prevarila Dejana Dragojevića sa Filipom Carem. Svedoci smo muka i lomova koje zbog toga proživljava. Zadrugarka bogate prošlosti sa jedne strane strahuje od reakcije naroda, ali se po svemu sudeći najviše plaši susreta oči u oči sa Dejanom. Na oduševljenje mnogih, Dejan će danas biti gost u premijeri. Na zvaničnoj Instagram stranici premijere ova vest je i potvrđena. Uživo u programu bit će i Dejan Dragojević, stoji u opisu na stranici. Ovu vest je među objavama iz provoda objavio i Dragojević na svom Instagram profilu. Svi čekaju da čuju šta će Dejan reći o raskidu sa Aleksandrom i kako će prokomentarisati njenu vezu sa Filipom Carem. S obzirom na to da je Aleksandra izneverila njegovo povjerenje, Dejan verovatno neće imati reči hvale za bivšu devojku.